Iva Kovačić, Moj dom. Podravino, pokrajino moja, tebe krasi svaka šuma tvoja, svaki cvijet što na livadi raste i životinje pune mašte. Narodna nošnja zasigurno ti je najljepša, a tek sela i gradovi tvoji s ljubavlju izgrađeni, ponosno u tebi stoje i ljude iz cijelog svijeta privlače. Ravnice i nizine, zelene, ravne, za tebe jako su važne. Podravino moja mila, ti si zaista nezamjenjiva. Pjesmu je krasnoslovila Iva Kovačić u Đurđevcu 20. svibnja 2021. godine.